Dakle, mi smo u ovom procesu pristupanja Europskoj uniji napravili određene korake u borbi protiv korupcije. Kada smo ispunili te ciljeve, ta borba protiv korupcije izgubila zamah, izgubila dah i definitivno tu zadnjih godina vidimo jedno ogromno nazadovanje. Ja sam i neki dan reagirao na činjenicu da je Hrvatska stavljena uz, ajmo reći, zemlje trećeg svijeta i od evropskih zemalja jedino uz Albaniju kao zemlje koje treba posebno nadzirati oko pranja novca. To je ta godina isporuke Plenkovićeve vlade. Osim toga, stanje u pravosuđu je katastrofalno. Naši građani od svih građana Europske unije imaju najmanje povjerenje u pravosuđe. I zato sam molio predsjednika Odbora za pravosuđe, Mišela Jakšića, da stavi na dnevni red Odbora za pravosuđe točku o stanju sudbene vlasti. Evo, danas imamo i prosvjed. Ovo je stanje u našem pravosuđu. Što mislite, kolike će posljedice biti ovog štrajka koji traje tjednima, gdje se ne održavaju ročišta i onako imamo brdo neriješenih predmeta, kada će se to nadoknaditi, kada će se to riješiti? To su sve posljedice, dakle, i stanje koje imamo u Hrvatskoj nakon ulaska u Europsku uniju. Ono što je dobro je to što smo povlačili sredstva iz europskih fondova. Pitanje je koliko je tih projekata uistinu bilo od nekakvog većeg utjecaja na razvoj i prosperitet Hrvatske, ali bilo je projekata koji su zasigurno imali velikog utjecaja i na razvoj Hrvatske, poput Pelješkog mosta, doduše dugo smo ga čekali. Ali generalno stvari u Hrvatskoj definitivno po mnogim pitanjima nisu dobre i ono što je također, ja mislim, uz ovu korupciju najgora stvar, nama je iselilo 500 tisuća ljudi. To je nenadoknadivo.